Jure Francetić Karizmatični zapovjednik elitne crne legije Jure Francetić od 1912. do 1942. u Zagrebu 1931. upisuje studij prava, ali je zbog napada na vlasti osuđen na tri godine zatvora. Od 1933. pridružuje se ustašama u emigraciji, no vraća se u Hrvatsku 1937. godine. Uhićen je i interniran u rodni kraj pokraj otočca. Ipak uspjeva otići u Zagreb gdje nastavlja studij. Sljedeće godine pozvan je na odsloženje vojnog roka u vojsci Kraljevine Jugoslavije gdje stječe čin pričuvnog narednika. Zbog ponovnog djelovanja protiv vlasti, ponovno je uhićen 1940. godine i osuđen na zatvor. Sljedeće godine odlazi u Njemačku. Nakon uspostave NDH, Ante Pavelić ga imenuje povjerenikom za Bosnu, gdje ustrojava ustaške postrojbe. Nakon uspješne akcije protiv četnika na Drini postaje dopukovnik, a nakon obrane kupresa i bugojna pukovnik. Krajem 1942. godine odlazi na novu dužnost u liku. Njegov zrakoplov, navodno zbog sabotaže, ruši se i on je teško ranjen. Pada u ruke partizana, koji ga namjeravaju zamijeniti za stotinu logoraša iz Jasenovca. Početkom 1943. zbog zadobivenih rana umire. Više o njemu može se pročitati u enciklopediji Leksikografskog zavoda tiskanoj u Zagrebu. Službeno je u posljeratnoj Jugoslaviji proglašen ratnim zločincem.